Otvoren gospodarski sajam. Više od 250 izlagača predstavlja svoje proizvode i usluge na jednom mjestu. Jelačićev dvorac nakon dugo vremena otvorio svoja vrata za javnost. Razlog – jubilarna 20. međunarodna izložba minijatura. Inter u problemima pred utakmicu sa Slaven Belupom, no ne gube optimizam. Dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Više od 250 izlagača do nedjelje na večer predstavljat će svoje proizvode i usluge na 19. po redu Zaprešićkom gospodarskom sajmu. Brojni OPG-ovi, poduzetnici, obrtnici, općine, turistički subjekti i mnogi drugi obogatili su ovogodišnji program, a organizatori se nadaju da će i ove godine sajam posjetiti rekordan broj posjetitelja. Dvorana Srednje škole Ban Josip Jelačić tijekom vikenda će biti središnje mjesto okupljanja najboljih domaćih proizvođača. Sajam je i ove godine okupio rekordan broj izlagača, a ponuda je i više nego bogata. Trenutno imamo 13 proizvoda od koštice, dvije vrste ulja, više vrsta koštica, namaze, sad trenutno sir u bučinom ulju, čokoladne koštice koje su in ljute, tako da ima svega. U kremama imam za lice, za ruke, gavez, neven, prirodne sapune gdje je 70% masline i tako. Otvorenju su prisustvovali i predstavnici županije i Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Ovakvi sajmovi imaju brojne dobrobiti kako za izlagače, tako i posjetitelje. I županija i ministarstvo ovakve sajmove tvrde upravo zbog toga uvijek podržavaju. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta svakako nastoji udovoljiti zahtjevima naših obrtnika i poduzetnika i smatra zapravo da su i obrtnički sajmovi i dalje mjesto susreta i druženja obrtnika i poduzetnika, gdje oni zapravo u jednom izravnom kontaktu sa onima kojima nude svoju uslugu ili proizvod mogu ostvariti kontakte i ostvariti jednu uspješnu suradnju. I evo, podržavamo zato što mislimo da su to zapravo uz sve ove najnovije tehnologije i digitalizaciju nešto što Hrvatska ne treba izgubiti. Poduzetništvo i obrtništvo u Zagrebačkoj županiji izuzetno bitno, ono stabilizira proračun, stvara određene mogućnosti da onda gradimo infrastrukturu, obrazujemo mlade, ali i na neki način stvaramo uvjete da ti mladi ne odlaze izvan Zagrebačke županije, ali i Republike Hrvatske u cjelini. Grad Zaprešić pobrinuo se da svi izlagači ove godine na sajmu izlažu besplatno. Gradonačelnik Željko Turk iskazao je ponos brojem izlagača, ali i najavio mogućnost da sajam iduće godine bude veći, jer ove godine svi zainteresirani izlagači nisu fizički stali u srednjoškolsku dvoranu. Kada govorimo o izlagačima, ove godine je preko 240 izlagača i nalazimo se pred jednim dobrim, slatkim brigama kako sljedeće godine osigurati kvalitetni i još veći prostor sa još dodatnim sadržajima koje se tiču prije svega i određenoj simpozija, dakle kongresa, na neki način daljeg našeg usvršavanja znanja, ali dijeljena dobrih iskustvama, jer sigurno da naši obrtnici o tome imaju što reći. Izlagačima ovakvi sajmovi omogućuju promociju proizvoda, prodaju, ali i stjecanje novih poznanstva i iskustva. Idete li često po gospodarskim sajmovima i imate li od toga koristi? Pa da se nema koristi, ne bi se išto kao prvo, a negdje bude bolje, negdje lošije. Idem po tim sajmovima, Osijek, Katarinski, u Brod, pošto sam s onog kraja, manji su troškovi, tako da gledamo da se uštedi, a da se dobro proda. Pa ja mislim da su jako bitni i ja mislim da je ovo jako, jako dobra i pozitivna stvar, pogotovo za nas koji smo iz ovog dijela, da se baziramo na ovo područje i da nam grad, odnosno općina, omogućava da se na taj način prezentiramo i približimo potencijalnim klijentima i kupcima. Osim različitih proizvoda i usluga, sve posjetitelje očekuje i bogat kulturno-umjetnički program, te županijski festival pčelarstva i ocjenjivanje meda. Sajam je otvoren do nedjelje do 20 sati. Izložba minijatura u organizaciji Udruge likovnih stvaralaca Zaprešić proslavila je svoj 20. rođendan. Ovaj jubilej poseban je iz više razloga. Izložba se iz Vršilnice premjestila u Nove Dvore, a prvu nagradu odnijela je 21-godišnja Noa Geras, koja je iz četvrtog pokušaja prvi put i izložila svoj rad na minijaturama. Preko 300 autora prijavilo je svoje radove na 20. međunarodnu izložbu minijatura. Njih 118 odlukom stručnog žirija dobilo je priliku svoja djela izložiti.
Zbog radova na Vršilnici ova jubilarna izložba premještena je na novu lokaciju. S obzirom da je riječ o 20. obljetnici ove izložbe, organizatori su se potrudili upotpuniti dojam i popratnim sadržajima. Za muziku su bili zaduženi DJ Damir Ludvig i DJ Dasa Goca, a posebno atraktivan bio je i VJing na pročelju dvorca. 118 umjetnika imalo je priliku pokazati svoje radove, a kako je tekla organizacija i što o svemu misle organizatori, provjerili smo s njima. Trebali smo ga očistiti, što je trajalo sigurno 4 dana. Bili smo u prašini 4 dana. Gulili smo zidove jer su se bili ljuštili, tako da su svi zidovi oguljeni. Uglavnom, puno teža organizacija nego u Vršilnici. Nismo to očekivali, iznenađeni smo. Ja sam mislila da će biti puno lakše. Kao član žirije mogu reći da sam izuzetno zadovoljan. Ne samo onime što smo izabrali, nego time što zapravo svake godine konkurencija je sve bolja, puno više radova iz inozemstva i zapravo sveukupna kvaliteta izložbe vjerujem da se diže, o čemu će više reći publika. A publika kao i umjetnici svojim pozitivnim reakcijama potvrda su da se naporan rad isplatio. Divno je, baš je onak i galerija je toliko originalno i meni je zapravo prvi put da sam zapravo došla vidjeti izložbu, tako da prije sam samo prijavljivala ovako. Da, nikad nisam bio u njemu, ali dosta je lijepo s time da treba urediti prostor definitivno. Jer, a dosta je tu i grafita i svega, pa svega se može vidjeti. Igrom okolnosti sam počeo se baviti nekako minijaturama i ovo je bila idealna prilika da se te minijature prikažu. A ovo je ujedno i prvo moje izlaganje na ovoj manifestaciji. Što zbog lokacije, a što zbog kvalitete same izložbe, 20. minijature oduševile su okupljene. Eksperiment s novim dvorima je uspio i nadaju se organizatori postavio jedan novi trend u izlaganju umjetničkih radova. Inter u nedjelju u Koprivnici igra utakmicu protiv Slaven Belupa. Žuti su trenutno 7. na ljestvici, a ispred su Lokomotiva s 1 i Slaven Belupo s 2 boda prednosti. Momčad je odradila zadnji trening, a unatoč tome što je nekoliko igrača ozlijeđeno, odnosno bolesno, nadaju se pobjedi. Sprema se oprema za još jedan put u Kupljenovo. Na posljednji trening u tjednu Toplak dočekuje u toplo-hladnom ozračju. Pa moram reći da je malo promijenio. Dosta imamo viroznih, dosta bolesnih. Van stroja su mi već par dana u Tokijan, Tomičić, Rak je bio bolestan. Tako da dosta nas viroza kosi, ali izgleda da to tako vrijeme da se tu ne možemo pomoći. Tako da situacija nije bajna, ali nije baš niti alarmantna. Slaven svakako nije nepobjediv niti s oslabljenim kadrom. No Interu pod hitno treba pobjeda koja bi im vratila ritam s početka sezone. Međutim, ima jedna stvar s kojom nisam zadovoljan, a to da smo počeli poraze prihvaćati kao nešto normalno, pa čak i u prijateljskim utakmicama. I to smo pokušali ovaj tjedan dosta na tome pričati, psihološki dići momčad, jer ja nisam trener koji želi slaviti poraze ili vidjeti nešto pozitivno u porazu. Ja bih uvijek htio nešto naučiti iz pobjede. Tako da na tome najviše radimo i želim ekipu opet vratiti u neki pobjednički gard, optimizam i na tome najviše radimo. Tako da tražimo one igrače koji će moći odgovoriti takvim zahtjevima, ko neće moći, nažalost, otpast će. Oštre riječi Toplaka do sad su motivirale njegove nogometaše. Kako će biti u Koprivnici, ostaje nam saznati. Policija je zabilježila 1 prometnu nesreću, a dogodile su se i 1 provala i krađa. Detaljnije o ovim događajima slijedi u izvješću. Dana 12. listopada dogodila se 1 prometna nesreća sa materijalnom štetom u mjestu Prigorje Brdovečko na prijelazu Kolodvorske ulice preko željezničke pruge. Policijski službenici prometne policije izvršili su očevid. Od kaznenih djela bilježimo pokušaj provale u kuću koji se dogodio u mjestu Kraj Gornji, jednu krađu bicikla marke MTB svjetlo plave boje koja se dogodila u gradu Zaprešiću u ulici Maršala Tita. Policijski službenici i kriminalističke policije izvršili su očevid i zaprimili kaznenu prijavu. I ovime završavamo vijesti. Želimo vam ugodan ostatak tjedna, a s vama smo ponovno u ponedjeljak. Lijep pozdrav!